Vladu muči pitanje smisla života. Jedini razlog za svoje postojanje nalazi u glazbi. No bavljenje glazbom ne daje mu odgovor na to pitanje. Ozbiljno razmišlja da svoj život okonča kao i njegovi uzori iz svijeta glazbe Jimi Hendrix i Janis Joplin. Kako je Vlado iz tog stanja postao čovjek koji pomaže drugima da pronađu smisao u životu, za što je dobio nagradu Zrinski za najviše zasluge u socijalnoj skrbi, pogledajte u emisiji Osobno.